A onda sam jednog dana čuo ono nezamislivo. Baš u našem gradu većina ljudi, neki su mogli biti moji susjedi ili školski drugovi, neobjašnjivo su umrli. Svi zajedno. Svi odjednom. Neka vrsta eksplozivne kuge. Ali zašto? Kada sam čuo da je cijelo područje u karanteni, odmah sam pomislio na industrijsku kataklizmu. Štampa je sijala strah o neukrotivom žarištu zaraze u radničkim četvrtima. Pokušao sam stupiti u kontakt s ocem, iako godinama nismo razgovarali otkad je majka umrla. Radila je u dispanzeru, u kojem su liječili oštećenja nastala otrovnim aktivacijama tvornica u prostoru. Tako je sama bila izložena tim isparama i radijacijama kojima se svakodnevno borila. Baš kao i dvosmisleni mediji, nekolicina liječnika koji su pristali na svjedočenje, pobrinuli su se samo za to da sakriju svoju pogubljenost pred nepoznatom epidemijom koja je tako malo dana pokosila polovicu stanovništva. Ali zašto? Nakon da se pojavila pogrešna ideja nekog bakteriološkog napada, širenjem terora, evakuacijama velikog dijela preživjelih. Malo po malo, kako je situaciju preuzimala znanstvena zajednica, medijska mistifikacija utihnula. Nakon dugih godina bitaka obitelji, objavljen je dugi popis nestalih osoba razvrstanih u dvije kategorije. Jednostavne žrtve, kojima je vlada uglavnom odala velike počasti. A zatim ovi drugi. Rđave parije ubijeni zbog svojih neregularnih aktivnosti u zabranjenoj zoni. I opet, poput refrena, ponavlja se isto pitanje. Zašto? Tamo sam na onoj crnoj listi među rđavima pronašao ime svog oca. Pljoštice, aseptičnost svojih riječi, usako nadahnuće, lagao sam od samog početka. Nemam više nikakve veze sa modernom i servilnom književnošću. Iako sam se odrekao blagodanskih bogatstva što bi pružalo pisanje uspješnica. Bilo je to da bi mogao svjedočiti i razumjeti. Ali koga to danas zanima? Ovdje sam samo da pronađem neki trag svog oca! Vi ste spašeni, koja milost.